Nastavljamo sa pričom o 2019. Željko Ivanković sa portala IDE.hr, moj sljedeći gost. Dobro nam došli u Newsroom. Hvala što ste me pozvali. Pričamo o onome što je u gospodarskom smislu obilježilo 2019. Tijekom priprema za današnju emisiju. Objasnili ste mi da je zapravo vrlo različita percepcija različitih aktera. Točno. Dakle, pitate li gospodarstvenike po onome što su oni rekli, kome su dodijelili nagrade i tako dalje. Događaj godine u prošloj godini je svakako bio Rimac. On je postao poduzetnik godine i, ako sam dobro informiran, Hyundai se obvezao na ulaganje u tu njegovu. I to je ozbiljan događaj. Drugi događaj koji se nije dogodio, a proglasili su ga događajem godine, ali isto je značajan, premda se nije dogodio, to je Infobipov izlazak na njujoršku burzu, to jest pripreme za taj izlazak na njujoršku burzu. Treći događaj koji je bio u konkurenciji, to je ne događaj po mom sudu, to je to refinanciranje Fortenove. Dakle, njoj je isticao jedan roll-up kredit, trebalo ga je produžiti. I to je ono što je zapravo se Agrokoru događalo prije 2-3 godine. Ako se ne, samo Todorić nije uspio produžiti taj kredit. Pa je se dogodio bankrot, ovi su uspjeli to po groznim uvjetima kakve su u odnosu na tržište, no? I nešto što nisu spomenuli, a zanimljivo je, barem u tim popisima, to je preuzimanje Kraša. To je zanimljivo za prokomentirati. Naime, da je Infobipov izlazak na burzu, koji se nije dogodio, i dokapitalizacija i tak dalje, događaj, a preuzimanje Kraša nije spomenuto kao događaj. Bez obzira što je poprilično potreslo Zagrebačku burzu. Možemo to poslije prokomentirati. Dakle, to je što se tiče gospodarstvenika. Što se tiče vlade, ona se riješila Fortenove i to nije više njen događaj godine. To je. Njen je događaj svakako bio Uljanik. Jedno neobično prčkanje po tim poreznim reformama, porezima koje niko više ne može slijediti. Točno, to je događaj. Događaj koji se također nije dogodio, ali će se dogoditi, to je pismo o ulasku u euro, u eurozonu, i koji zapravo u usporedbi sa ozbiljnim reformama nije ozbiljna reforma. Evo, da sad... Imamo li još neki kut I imamo, naravno, što narod smatra događajem godine, što građani smatraju događajem godine po onome što su oni izjasnili da je događaj godine. To je njihov referendum, 700.000 ljudi koji je potpisalo taj referendum, i ovaj štrajk prosvjetara. Dakle, to su građani svojom aktivnošću nesumnjivo proglasili događajem godine. Ajmo sad proći kroz sve njih. Za početak pogledajmo kako je gospodin Poletajev, prvi eksponent Sberbanka u Hrvatskoj i u aferi Agrokor, sam objašnjavao koliko je važno osigurati refinanciranje roll-upa u trenutku u kojem je ulazio sa svojim ljudima u formalnu strukturu novoosnovane kompanije. Imamo, nažalost, tehničku grešku, ali u svakom slučaju Poletajev je tada, morat ću ja prepričati, rekao da se, što se njega tiče, da je priča zatvorena, da se ide dalje, da je riječ o uspješno završenom procesu i da novac voli tišinu. Međutim, nikako da nastupi ta tišina oko Fortenove, u ovom trenutku najveća oluja je u Ljubljani. Pa zapravo to je jako dobra oluja. Jako dobra oluja za rekapitulaciju svega što se događalo sa Fortenovom, odnosno sa Agrokorom i pristupa. Dakle, sjećate se, na samom početku Ramljak je govorio pa nek tuže. Onda smo našli u onim mailovima, ma nek Ustavni sud odlučuje. Dakle, što rade institucije i što je uopće radio Lex Agrokor? Odluči nešto, a onda poslije u sudskim procesima da institucije, zakoni, preuzimanja i slične stvari služe kao ulog u pregovorima. Ovo što se događa sad u Ljubljani, to je, dakle, za nešto što se dogodilo 2016. godine, agencija je odlučila
nešto, to je ulog u pregovorima. To je potpuno očigledno ulog u pregovorima. I sad ne mogu, naravno, da Fortenova sad tuži Evropskoj komisiji, ali to je taj isti proces. Pa šta ako za 5 godina izgubi Slovenija? 20 godina, to je, samo govori o odnosu prema institucijama. Dakle, to je bumerang. Što se dogodilo 2017. godine sa Lex Agrokorom i sa svim, tužite, idite na Ustavni sud i tak dalje. To se isto događa sad, istu stvar primjenjuju i drugi. Kad smo već kod toga kako se država odnosi prema problemima s kojima se suočava, sami ste spomenuli Uljanik kao nešto što je obilježilo, a što još uvijek također nije došlo do svoga kraja u potpunosti. Međutim, imamo i najnoviju situaciju sa Đurom Đakovićem, koji je jučer bio čak i tema debate, jer nakon što je Kolinda Grabar-Kitarović prozivala Milanovića zbog kriminalnih stečajnih nagodbi, ovaj je odgovorio zašto onda Plenković pokrenuo predstečajnu nagodbu u Đuri Đakoviću prije nekoliko dana. Da, stečajne nagodbe su loš bio zakon koji je napravio puno kaosa s te strane gledajući, ali to da oni nisu učinili ništa u poboljšavanju, dapače, Lex Agrokor su donosili još kao još jedan zakon, to je opravdani prigovor. To je ono što ja mogu reći. Što možemo očekivati zapravo da će se dogoditi sa Uljanikom i Đurom Đakovićem? Dakle, što je? Uljanik je otišao u stečaj. Ali to ne znači u toj pulskoj luci sad nema više dizalica, nema više ruzinavih brodova, nema više... Dakle, sam institucionalna promjena situacije, da, ne znači ni puno u promjeni aktivnosti samoj, treba to raščistiti. Treba imati drugi plan. Treba imati, dakle, kad vlada odluči da će nešto sterati u stečaj, ako nema drugog plana, to se pretvori u kaos. Evo, to je. Tako da, a ovo što se tiče Đure Đakovića, pa to je jučer, čini mi se, predsjednica Kolinda rekla da je to vojna industrija, ili je neki dan govorila da je to vojna industrija i otprilike ja mislim da to tako se i tretira. I u konačnici će vjerojatno priča po toj formuli biti rješavana. S druge strane, imali smo jednu priču kakvu ne viđamo često na ovim našim prostorima, a to je lov na dionice Kraša. U tom lovu su građani, potencijalno mnogi od njih, iznimno profitirali, jer su se, nadmećući se međusobno, s jedne strane braća Pivac, s druge strane srpski tajkun Šaranović, u toj njihovoj borbi udvostručila se vrijednost dionica. Pa to se tako događa na burzi, to je uobičajena stvar na burzi. I na natjecanju, i onda onaj ko može se profitirati u tome, recimo zaposlenici Kraša, to se događalo prije sa zaposlenicima Plive i tako dalje. To je i Zagrebačke banke. Kad je bila ta euforija izlaženje na burzu, ako se sjećate, i INE su izlazile, i HT je izlazio, i svašta, i onda su uvijek nešto oni koji su usput tu zarade, oni koji imaju insajderske informacije zarade još i više. Na primjer, to nikad nije razjašnjena ta priča i u Krašu. Još nije. To će se morati sad negdje razjasniti. Pa imamo HANFA da razjasni kako je Marica Vidaković kupila, prodala te. Da li je ono što se piše? Jel to? Kao i u slučaju Verone i tak dalje. To se kod nas nikad ne razjašnjava. Mislim, Dario Čepo je malo prije spomenuo, Lovro Kuščević ode s mjesta ministra i onda se ništa više ne razjašnjava. Da. To je. No, ali ovo sa Krašem, da to je događaj, a nije događaj, nije uvršten, to je zanimljivo. Zašto? Jer je to tradicionalna industrija. I novi biznis sentiment je ne percipira više kao ono što dobiva nagrade, što je događaj. To je ta priča. Infobip još ne izlazi na burzu, a događaj je. A Kraš bude zvijezda je burze, a ne dogodi se ništa uz. Zanimljivo je još jedna stvar. Sve te firme koje su perjanice iziđu na burzu i odu iz centra pažnje. To se dogodilo i sa HT-om iz jednog razloga, sa Plivom iz drugog razloga. Inom iz trećeg. I tak dalje, da. Kad smo već kod ove priče o Infobipu, predsjednica Republike na pomalo neobičan način skrenula je pozornost na potencijale IT industrije. Napravit ću još više, vjerujte mi. Otvorit ću nova radna mjesta.
tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj i da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8000 eura. Zamislite 8000 eura za naše mlade. Što to znači? Za vaše djecu, sinove, sve ostale. Ne moramo sad trošiti vrijeme na to koliko je realno 8000 eura bruto ili neto od Izraela zarađivati preko interneta, kako kaže predsjednica Republike, ali InfoBip je pokazatelj da doista postoji mogućnost za strelovit rast i u Hrvatskoj kada je u pitanju IT, ne samo po pitanju pojedinačnih uspjeha projektnih, nego čak i kad govorimo o brzini kojom u broju zaposlenih raste jedna takva tvrtka. Ja sam stalno govorio, nije događaj. InfoBip je ozbiljna priča, daleko od toga, da ne bi neko krivo razumio. To je ozbiljan, fantastičan uspjeh iz Vodnjana. Mislim, to je izvanredna stvar. To je... I da pojasnim gledateljima koji ne prate, govorimo o tisućama zaposlenih u nekoj perspektivi i o milijardama kuna vrijednosti kapitalizacije. Da, danas sam vidio da je prihod je oko 500 milijuna eura, 5 put 7, 35, 3,5 milijuna. Mislim, sjajna priča. Ima još tih sjajnih priča. Dakle, prije dvije godine kad je eruptirao Agrokor, onda sam ja napisao članak o tome kraj tajkunske ekonomije i da ne vidim, nažalost, ni u malim firmama u ovoj industriji informatičkoj, da imaju snage da zaokrenu trend, da zauzmu prostor. To je. Napisao sam tad prije dve i pol godine. Izgleda da stječu tu snagu. Ja se nadam da stječu tu snagu. To je, ajmo gledat pozitivno ove priče sa Rimcem, koji je zaista isto izgledao kao napuhana novinarska priča prije koju godinu, po svim prihodima i tako dalje. To je, sa InfoBipom, sa još, da ne reklamiram, ali ima još jedna serija što starih informatičkih firmi, što novih informatičkih firmi koje zapošljavaju i koje rade i koje... Interesantan je njihov pristup kada razgovarate s njima. Oni ne kriju da je to prilično riskantno i ne boje se sloma. Oni kažu ili ćemo uspjeti u sljedećoj fazi ili propadamo pa ćemo krenuti od nule. To je očigledno karakter te industrije. Idemo sada pogledati jednu izjavu koju smo snimili, a koja je vezana uz događaj za koji kažete da su ga građani proglasili događajem godine. To je njihova pobjeda nad pokušajem mirovinske reforme. Tih dana kad su se prikupljali potpisi, ono po čemu možemo upamtiti ministra Pavića jesu njegova bježanja pred novinarima svaki puta kad bi mu se pokušalo postaviti pitanje vezano za referendumsko izjašnjavanje građana i vezano za onu njegovu kontroverznu videokampanju za spotove u kojima je tvrdio da će eventualno zahtjevi sindikata oštetiti državni proračun za više od 40 milijardi kuna. Mi u arhivu imamo tri njegova bježanja, jedno smo odabrali danas za vas. Sve je transparentno. Radi se o tri spota koje su od 17.10. prošle godine krenuli u emitiranje. Web stranici je nekoliko konferencija. Ovaj zadnji spot je otprilike milijon kuna zakupa medijskog prostora. Trošak su samo zakup medijskog prostora i 20.000, odnosno 18.000 plus PDV izrada tog spota koji je izradio naš poznati ilustrator gospodin Miš. Sve ostalo je zakup medijskog prostora. Sve je transparentno. Za prvu fazu smo sve dokumente, sve ugovore sa svim TV kućama poslali sindikatima još prije nekoliko mjeseci. Da je nešto bilo problematično, oni bi vas već alertirali. I sve smo... Ustavni sud je neovisna institucija, mi ju poštujemo, zatražili su nas dokumentaciju u 24 sata, mi smo ispoštovali rok i prije toga. Ono što mogu još dalje jedino reći da ćemo sve izjave dati nakon daljnjeg očitovanja Ustavnog suda. Hvala. Jučer ste samo trenutno. Kada će to biti? To će Ustavni sud. Jučer ste najavili da će Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje ništa.
Tako je to izgledalo. Do zadnjega se tvrdilo da sindikati prijete urušavanjem Hrvatske, a onda je vlada odlučila potpuno prihvatiti njihove zahtjeve. Dakle, ovako, ja sad govorim o 700 tisuća i ne znam koliko, 700 i nekoliko još tisuća građana koji su potpisali nešto što je referendumsko pitanje, da ne. Ja sam to pročitao i to je dosta teško rekonstruirati, zaista. To referendum, iako se znalo otprilike o čemu je riječ. I onda sam išao vidjeti zašto to ljudi potpisuju. I to je njihova pobjeda. Dakle, prvo što su, stao sam na štand i slušao malo zašto to potpisuju. Dovodili su čak rođake i tako, i to je bio jedan lanac. Zašto? To je bio referendum zapravo protiv vlade, protiv Plenkovićeve kvazi mirovinske reforme. Prvo što su govorili su oni nas ništa ne pitaju. To je. I drugo, oni nemaju pojma kako je zapravo nama. Dakle, tu se uhvatila ova priča za 67 godina. Da, ljudi hoće raditi do 167 godina ako mogu raditi, ali oni nas ne pitaju i ne znaju kako je nama kad mi to radimo. I sad, mirovinska reforma, ta priča o mirovinskoj reformi, pa ja, i sad ovih dana se svađaju je li ona bila ili nije bila. Plenković tvrdi da je zapravo provedena ta mirovinska reforma. Da je samo u jednom manjem opsegu Da je zapravo provedena objektivno. Potpuno je jasno i Hrvatska udruga poslodavaca i sindikati koje tu spominjete složili su se oko prvog i najvažnijeg koraka onoga što bi bila mirovinska reforma. A to je da se odvoji sustav radničkih mirovina, mirovina koje se financiraju iz rada i sustav koji se financira po posebnim uvjetima. Sustav koji se financira iz rada se lako, jednostavno može učiniti, ako sad nije, a vjerojatno nije, samo održivim. Jer i ovo što se daje u mirovinski fond, to isto ide iz rada, samo iz poreza na dohodak. Dakle, ako bi iz tog poreza na dohodak se može dopuniti u mirovinskim doprinosima tih određenih milijardi, koliko bi bilo, puno manje kad bi se privilegirani dio financirao iz drugih izvora. Privilegirani, dakle, ja sad ne režem privilegirani dio. Ja mislim da je on grozan, taj privilegirani dio, ali da se odvoji, da se iz PDV-a koji opet svi plaćamo, iz trošarina koje opet svi plaćamo i tak dalje, financiraju privilegirani dio. Ali sve što to govorite, to je domino efekt koji bi urušio na hrpu mjesta njihovu piramidu. To je, dakle, o tome su se složili i HUP i sindikati. Službeno, javno. Dakle, građani sigurno imaju... svojim potpisima su pokazali da su za to. Dakle, ako neko tvrdi da su građani protiv reformi, da su sindikati protiv reformi i da je HUP protiv reforme u ovom slučaju, onda taj, kako bi to profesor Sutlić rekao, refleksijom je nedodirnut. Dakle, to je građani su za reforme one koje će ih činiti, koje će im napraviti nešto bolje. I ovo je jedan od najboljih dokaza za to. Dakle, jasno je koji je prvi korak te reforme, mirovinske reforme. I to je prvi korak je, dakle, ne napad na drugi stup koji ima svojih mana, sigurno, nego čišćenje prvog stupa. Svi su složili oko toga zašto vlada nije. Ne znaju oni, kažu građani, ne znaju ni jedni ni drugi, ni vlada, ni opozicija. Ne znaju kako je nama. To je bila poruka koju su taj referendum. Za sam kraj, nakon događaja koji je odabrali su građani, kažete, ostavili smo događaj koji je po vama gospodarski događaj godine. Ovo nije škola. Dakle, konačno naše dostojanstvo. Da se nešto napravi, odnosno da se naš status, eto, popravi,
Svi mi znamo koliko radimo i što radimo i koliko brinemo za tu djecu. Je li ugrožena školska godina? Ne, nije. Ma nije, nikad neće ni biti ugrožena. Sve će to djeca nadoknaditi. Samo dostojanstvo naše neće niko, nego mi sami ćemo nadoknaditi. Da se osjećamo kao drugorazredni građani, kao građani koji rade drugorazredan posao. I nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mojoj stručnoj spremi. Nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mom radnom entuzijazmu. Ja sam drugorazredan zbog toga što sam učitelj, što me svaka budala može pljuvati, zvati me uhljebom. Premijer! Govorio kako je okupio Ligu prvaka na jednom političkom skupu. Gospodine premijeru i gospodo političari, ovo je Liga prvaka! Ovo je Liga prvaka! Mi učitelji smo Liga prvaka! Zašto je ovo gospodarski događaj godine? Ponovo, zato što građani hoće reforme. To je potpuno jasno. Ovaj put je bilo jasno i po tome što je ministrica koja je želi provoditi reformu, kakva god je daje. Dakle, mi možemo o ideologiji govoriti ovo i ono. I o ideologiji sindikata i o ideologiji poduzetnika. Ima tu, možemo uvijek diskutirati i zdravo je da diskutiramo o tome. Ali reforma obrazovanja i ministrica je to htjela, i građani su to htjeli, i nastavnici su to htjeli. Ko je protiv? Zato je to događaj. A ako smo počeli šta gospodarstvenici smatraju, isturaju u prvi plan ove tehnološke firme. Tehnologija u ekonomiji i u životu nije ništa drugo nego znanje. Dakle, jer morate se strojem znati služiti. Možete uvoziti strojeva koliko hoćete, ako se ne znate služiti, to ne funkcionira. Dakle, obrazovanje, reforma obrazovanja i to od vrha, od sveučilišta do srednje škole i osnovne škole je prvorazredna, prva, ključna, glavna reforma koju žele građani Republike Hrvatske jer vide jesu li konkurentni ili nisu konkurentni zahvaljujući tom obrazovanju. To žele HUP-ovci, odnosno ovi poduzetnici, je li tako? To žele sindikati. Zašto se jasno je, Hrvatska je zemlja kronikapitalizma. Da. Ako bi bilo, ja moram spomenuti još samo jednu riječ. Ne spominju se kroz cijelu ovu godinu javna poduzeća. Dakle, to je bio mandat. Ideja je bila reforma javnih poduzeća. Svi već su nekoliko puta. Da, već. Za sam kraj, iako razgovaramo načelno o 2019. Jedan podsjetnik na veliki događaj koji nas svakako očekuje 2020. Rekli ste mi to će biti presuda, odnosno ogledni spor u slučaju Franak. Dakle, da, riječ je, očekuje se, valjda ovaj Vrhovni sud čeka da prođu sve ove. S jedne strane postoje dva suđenja. To je suđenja u Washingtonu, arbitražni spor u Washingtonu gdje su banke tužile državu zbog zakona o konverziji kredita, je li to? I drugi je u kojoj su izgubili po službenim, otpisali po službenim informacijama Hrvatske narodne banke 7 ili 7,5 milijardi kuna, otprilike. To je. I drugi je taj događaj u kojem Goran Aleksić, čelnik stranke Snaga, dakle čovjek iz udruge Franak, tvrdi da će banke izgubiti još 15 do 25 milijardi kuna, ako, ovisno o tome kako će Vrhovni sud donijeti... Da. Dakle, to je to kako god da se presudi. Kako god da bude presuda i u jednom i u drugom slučaju, to ne može ne promijeniti okoliš, odnosno ne principe kako se u Hrvatskoj posluje. To je. Dakle, što su mogući raspleti? Dakle, s jedne strane Marijana Ivanov tvrdi,
da mogući rasplati, ona tvrdi, profesorica sa ekonomskog fakulteta, da će to potaknuti neke banke da odu iz Hrvatske. To je jedna od mogućnosti. Druga od mogućnosti je da, ovisi kako, ako ne dosudi sud da se gubi 15 do 25 milijardi kuna, da onda postoji da se nastavi recimo sa mehanizmima kreditiranja i poslovanja banaka kakav je bio i do sad. To je... E sad, o čem se radi tu? Radi se o tome da banke zadnjih nekoliko godina, zapravo to primjećujete, nemaju onu ulogu u hrvatskoj ekonomiji kakvu su imale do slučaja Franak. Slučaj Franak, po mom sudu, je najveći i najvažniji događaj financijske krize u Hrvatskoj, koja, ako se sjećate, nekoliko godina smo izlazili iz nje, pa smo sad jedva onako malo se koprcamo. Dakle, ona još nije završila formalno jer čekamo te odluke oko slučaja Franak. 10 godina to sad traje i financijska kriza promijeni ambijent, način poslovanja. Banke su u to vrijeme, prema podacima u koje nisam siguran, dakle, pao je njihov udio u domaćem bruto proizvodu. Hrvatska narodna banka ne vodi politiku da su banke jako važne, službeno. Boris Vujčić govori, banke slijede gospodarstvo, a ne potiču gospodarstvo. To je njegov. Dakle, mijenja se i u svijetu. Ako pogledate, imate da su kamatne stope na nuli, je li tako? To je dakle, cijeli ambijent financijskog poslovanja se promijenio i traži svoju analizu. Istovremeno burza leti u nebo, najbolje godine ikad. Možda upravo zahvaljujući tome što su kamatne stope negativne, odnosno na nuli. Dakle, cijeli ambijent svjetski financijskog poslovanja se mijenja, a institucionalno će se odlučiti kako će sljedeće godine banke u Hrvatskoj uopće funkcionirati. Hoće li neke otići nakon presuda ili će ostati kako je sad? Biće to svakako veliki događaj. Pratit ćemo ga, analizirati zajedno i tada. Za ovu godinu, Željko, hvala vam lijepo na ovoj analizi. Dragi gledatelji, ponovno kratak predah. Nakon toga u goste nam dolaze aktivist za ljudska prava Gordan Bosanac i urednik kulture časopisa Novosti Boris Posnikov. Hvala i sretna nova godina svima. I vama.